Svima, sve vas srdečno pozdravljam. Evo, kao što smo najavili, danas su održani pregovori o novom kolektivnom ugovoru za državne službenike i novom temeljnom kolektivnom ugovoru za zaposlene u javnom službama. Želio bih izvijestiti javnost da smo danas postigli dogovor. Zahvaljujem svim predstavnicima sindikata, osobito gospođi Sanji Šprem iz sindikata Hrvatskih učitelja, koja je danas bila koordinator pozicije svih sindikalnih organizacija, gdje smo nakon razgovora koji su vođeni proteklih 4,5 mjeseca, razgovore je vodio naš pregovarački tim, na čijem čelu je bio ministar Aladrović, naravno uz potporu ministra i potpredsjednika vlade Marića, kao i svih drugih ministara koji su i ovdje danas bili na ovom krugu pregovora, zaduženi po pojedinim resorima kao partneri sindikalnih organizacija. I nakon ovih pregovora, ja bih rekao da smo unaprijedili prije svega razinu socijalnog dijaloga, da smo učvrstili međusobno povjerenje i nadogradili postignuća oko kojih smo se zajednički suglasili proteklih godina. Mi smo, podsjetit ću hrvatsku javnost, u proteklih nekoliko godina napravili zaista velike iskorake. U mandatu ranijih vlada od 1. siječnja 2012. do 31. prosinca 2016. dakle, to je period naša prva dva mjeseca na vlasti, osnovica se nije dizala. To će omogućiti kvalitetni život, veću kupovnu moć naših građana. Mi smo povrh toga uvećavali jednokratna materijalna prava. Vrijedi na to podsjetiti. Regres i nagrada za božićne blagdane uvećana je sa 1250 na 1500 kuna. Dar u prigodi Svetog Nikole sa 500 na 600 kuna. Dnevnica i terenski dodatak sa 170 na 200 kuna. Uvećana je osnovica za izračun otpremnine prilikom odlaska u mirovinu službenika i namještenika. Bilo je tu i posebnih sporazuma, sporazum o dodatku upravo zaposlenima osnovnoškolskim i srednjoškolskim ustanovama, sporazum o visini dodatka i dinamici isplate policijskim službenicima. Sve je to dio postignuća i temelja koji su prilično različiti od razdoblja prije nego što smo preuzeli odgovornost za vođenje vlade i za poboljšanje ekonomskog standarda. Danas, kada gledamo kraj ove faze pregovora, je bio 14. krug, mi smo uspjeli postići dogovor oko tri bitne točke i želim zahvaliti svim sindikatima još jednom na spremnosti za kompromis. Prvo je da smo povećali iznos sredstava za sistematske preglede sa 500 na 1200 kuna. Mi smo isto tako postigli dogovor oko povećanja troška za prijevoz. Do sada je taj trošak bio 1 kunu. Danas smo postigli dogovor da on ide na 1,35 kuna plus korektivni mehanizam od 10% u varijanti da se poveća cijena goriva. Može se naravno i smanjiti, ali na taj način smo omogućili da ljudi dobivaju odgovarajuću naknadu za trošak za prijevoz. I konačno, najbitnija stvar, osnovica o kojoj sam počeo, kompromis je postignut da s 1. svibnjem dižemo osnovicu za 4%. Dakle, od 1. svibnja, to će doći sa plaćom za svibanj, se osnovica podigne za još 4%.